cijenjeni slušatelji. Imam upravo jedno pismo koje sam danas primio, pa bih ga htio pročitati, kratko je, ali onda i protumačiti ono što traži osoba iz toga pisma. Poštovani profesore, slušam svakog utorka vaše emisije. Cijenim sve što radite jer sam se puno puta osvjedočila kako primjena rodi dobrim plodovima. Imam veliki problem. Saznala sam da mi se dijete drogira, marihuana i tablete. Zanima me što trebam činiti, jer dijete za sada ne prihvaća pomoć, niti želi pristati na bilo kakve promjene u životu. Što mi je činiti? Pustiti ga i vjerovati da će se sve dobro završiti, ili? Očekujem odgovor u vašoj emisiji, jer smatram da nisam jedina i da će to mnogima pomoći. Zahvaljujem vam na svemu do sada i srdačno vas pozdravljam. Potpis je zbunjena, očajna mama. Draga zbunjena i očajna mama i svi zbunjene i očajne mame i očajni tate. Ako se netko drogira, onda ima više razloga za to, ali uvijek je isti temeljni uzrok rano djetinjstvo, od trenutka začeća pa do četvrte ili sedme godine života. U dijete je ušlo mnogo toga negativnoga, jer je okolina puno toga negativnog možda govorila, rekla njemu, možda nije bio vrednovan, pohvaljen, možda nisu njegovi talenti, njegove vrijednosti izišle i u tom osjećaju da on ne vrijedi, da nije za ništa, da on nema nekih talenata, da nema nešto dati svijetu, da se nema gdje angažirati u sebi, nema što u sebi razvijati. On doživljava pomalo očaj, muku, depresiju, neku vrstu suicida. I predat se zapravo drogi je upravo jedna vrsta suicida, to je polagano ubijanje samoga sebe. Drugim riječima, okolina je djelovala. A okolina to su bili najprije roditelji, braća i sestre i tako dalje, rodbina, ali i onda drugi ljudi, tko zna tko sve. Drugo, on je možda došao do droge i osjetio da ga ona oslobađa od teških osjećaja krivice, boli, duše, od toga da ne vrijedi, od toga da možda majka od njega stalno traži da mora ovo, mora ono, zašto nije ovakav, zašto nije onakav. I on u drogi nalazi onda smirenje. Droga ga odnosi u san, spava, drijema, u transu je, osjeća se dobro bar za to vrijeme, pobjegao je od stvarnosti. Osim toga, on osjeća također i krivicu pred Bogom i u svojoj savjesti. Savjest je opterećena. Osjeća da je ranjen u svojoj osobnosti, da njegov život nema kamo ići. Evo, to je dijagnoza zapravo koju moramo reći za one koji se drogiraju. Ali ne samo koji se drogiraju, nego uopće svi koji su o nečemu ovisni. To može biti alkohol, to mogu biti igre, to može biti, ne znam, stotine drugih stvari o kojima mi ovisimo, karijera ili, ne znam, radno mjesto, novac, politika, i tako dalje, i tako dalje. Stotinu stvari može biti u životu, svi smo mi o nečemu ovisni. Često puta o nekakvim uzrečicama, to često puta slušam na radiju kad govore kakvi gosti u emisijama ili čak sami novinari kako stalno ponavljaju riječi, znači, vidite, mi smo ovako, znači, mi smo ovako, znači, mi smo ovako, znači, ili pak i tako dalje. Dakle, sve su to poštapalice koje pokazuju da ušla ovisnost. Naime, naše tijelo upiše u sebe ono što smo nekoliko puta činili, govorili, uzimali u sebe. Tako i droga kad je ušla u tijelo toga mladića, toga djeteta, ta droga je zarobila njega. Tijelo je to prihvatilo, tijelo je to zapamtilo i tijelo iz toga djeluje. Pa se ono što tijelo zapamti, iz toga tijelo reagira. I ne morate misliti koju ćete poštapali su reći. Ona je tu, ona je upisana, ona automatski ide iz vas. Tako i droga automatski sputava toga mladića i traži uvijek novo i novo i novu drogu. Jer tijelo više ne može bez nje.
Ono je gladno droge. Kako mu pomoći? To je sad važno. Jednostavno. Prvo tom mladiću, dakle, treba upravo suprotno od onoga što je bilo možda u djetinjstvu. Pohvaliti ga na svakom koraku. Reći da zapažate na njemu neke vrijednosti koje prije niste vidjeli. Zahvaliti mu što je nešto dobro učinio za vas. Reći mu da dobro izgleda. Da je baš simpatičan. Da ste vidjeli kako on sposoban i vrijedan i kako pametno govori. Dakle, uvedite ga u što više tih doživljaja, događaja, riječi, misli i djela, uvedite ga u pozitivno, u dobrotu. Izvedite ga, dakle, iz onoga zla i negativnosti koje je dobio, iz onih rana. Uvedite ga da se u njemu stvori jedna druga ovisnost, ovisnost o dobroti, o tome da je on sposoban, o tome da on može biti slobodan, da njegova, dakle, sloboda nije sputana, nije vezana. To je prvo, dakle, što treba. Drugo, tako mi mladiću treba, treba mu praštati od srca. Jer on je ovisnik. On ne može sam sebe osloboditi. Sad je tijelo postalo gospodar njegov, a ne on više gospodar tijela. On više nije slobodan, on izgubio slobodu. Dakle, njegova sloboda je mrtva. I on sada treba vaše praštanje. Praštanje znači da on ne očekuje od vas da ćete na njega vikati, da ćete od njega zahtjeva da mora prestati uzimati drogu, da nećete, ne znam, njega vječito mučiti, pa šta uzima drogu, pa to je sramota, pa ja ću se ubiti, pa kako ja sam tvoja majka. Ne, nego suprotno. Praštati. I razumijete ga, on je patnik, on trpi, njega to boli, ali on ne može van. I kad on osjeti tu ljubav vašu, a to će osjetiti brzo, da vi njega ne osuđujete, da nemate ništa protiv njega. On će to doživjeti i to će polako uzeti njega i to će se sada upisivati u njega sve jače i jače dok ne nadvlada iznad droge. I ta će vam biti slobodan. Treće je da vi sami, ako ste vjernica, da Isus bude u vama. Da kad se pričestite, da budete svjesni Isus je u vama i da ga donosite kući. I da samo kad dođete kući, rekte Isuse, ovo je moj sin, ovo je moje dijete koje se drogira. I si njegova sloboda. I da čvrsto vjerujete, Isus je rekao da će uslišiti. Kako ne bi? Ako je mladića iz Najna uskrisio čak, ako je Jairovu kćerku isto također uskrisio, ako je tolike, dakle, druge oslobodio, gdje god su ga molili, on je sve ozdravio, kako ne bi vašeg sina? Da li to vjerujete? Da li vjerujete da je onda Isus, jer Isus ide s vama, kad se ga primite u pričesti, on ostaje u vama. Tako on kaže. Kako to je u vašoj kući. Učinite bar ta tri koraka, vidjet ćete da se nešto dobro događa sa vašim sinom. Jer okolina, kažu nam neuroznanosti i epigenetika, okolina upisuje zapravo onoga koji nas sluša, upisuje u njegov genom sadržaj informacije i taj sadržaj onda djeluje iz njega. Prije upisiva negativne, sad treba ovaj pozitivni upisati u njega i vidjet ćete. A onda još kad mu praštate, on osjeća ljubav, ta ljubav se upisuje još dublje. A onda još kad molite Isusa, Božja milost, Duh Sveti djeluje. Garantira vam, uspjet ćete.